U crkvi Gospod Obrića u Splitu 3. ožujka slavljena je grkokatolička liturgija za mir u Ukrajini. Liturgiju je predvodio otac Zenjo Zastavni, župnik Splitske grkokatoličke župe Krista Spasitelja. Isti je to obred na kojem gospodina slavi ukrajinski narod, koji se trenutno ne može okupljati u svojim crkvama, već prošnje upućuju iz podruma i skloništa. Slavlju su se pridružili i rimokatolički svećenici. Ovdje smo večeras se okupili povodom svete liturgije ili svete mise, koja je istovremeno i molitva za mir u Ukrajini i mir u čitavome svijetu, mir u nama i mir među nama. Pogotovo što je većina grkokatoličkih vjernika ovdje u Splitu ukrajinskog porijekla, a mi Hrvati smo dobro u Domovinskom ratu iskusili što to znači biti pod opsadom i napadom agresora. Što to znači trpjeti granatiranja, rušenja, ubijanja i zlostavljanja. Tako da smo mi Hrvati na poseban način osjetljivi za rat u Ukrajini i za ukrajinski narod koji je poput nas prošao jednu tešku povijest i jednu golgotu, osobito u 20. stoljeću pod komunističkim režimom. Na molitvu su se okupili i grkokatolički i rimokatolički vjernici. Pa zapravo je sve šokantno. Mislim da nitko nije očekivao da će se to stvarno dogoditi. Došlo ih je i svaki dan ih dolazi sve više. Znam da ljudi privatno odlaze na granicu i dovoze ljude ovdje, čak i ako im nisu uspjeli naći smještaj, onda se to putem rješava. Što ste vi došli večeras moliti za Ukrajinu? Za mir u Ukrajini, da istržu, da je Isus dragi, da ne da pobjede. Ta nepravda narodu je se toliko nanijela. A oni su nas, kad je u nas bio i u Bosni i Hercegovini rat i u Hrvatskoj, oni su nama toliko valjali, toliko divni su, priznali nas prvi. Ja sam samostalna gore Svetog Vinka, gore Dina Kupola. Mi se stalno molimo i postili smo jučer cijeli dan i molili, stalno molimo. I vjerujemo u Boga i vjerujemo Bogu da će pobijediti pravda. A pravda je na strani Ukrajine, to svi znamo. Večeras smo ovdje, ja i prijateljica, iz razloga evo da se pomolimo dragom Bogu za naše sugrađane grkokatolike u Ukrajini. I evo, nalazimo se prvi put u grkokatoličkoj crkvi i evo, nadamo se da će nam Bog providiti mir u svijetu. Pa iz ljubavi prema ukrajinskom narodu, posebno prema vjernicima grkokatolicima, imam dosta prijatelja u Ukrajini koji su ljetovali kod mene u Baškovodi. I sad sam ih pozvao. Nažalost, suprug ne može izići, a supruga ne želi ostaviti supruga sa djecom. Zato sam tu da u ovom liturgijskom slavlju sa braćom Ukrajincima podijelim i molitvu u nadi da će Gospodin zaustaviti rat. Naše da molimo, a kad molimo, onda će Gospodin uslušati naše molbe i doista zaustaviti ovaj teror i vratiti mir u Ukrajinu. A mi smo spremni na braću Ukrajince prihvatiti ako dođu s ljubavlju. Molimo za mir. Gospodin će dati mir. Okupljeni vjernici zajedno su uputili vapaj da se kraljevstvo Božje dogodi u srcima onih koji vode sve ratove, jer kada Bog u njihovim srcima zasjedne na svoje kraljevsko prijestolje, tada više neće biti rata. Hrvatskoj je pomogla samo krunica, jer smo mi non stop molili krunicu. Ja sam bila, to je prije 30 godina, relativno mlada sestra, ali mi smo samo vjerovali u Bogu da On, Bog, može sve. I uvijek je Bog na strani, nevini i na pravedni. Prema tome budite uvjereni. Ukrajina će pobijediti, Bog će pobijediti. Budite uvjereni, sigurna sam u to. Gospodin Isus je rekao, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem.
onaj tko je srcem prionuo uz Isusa Krista, kome vjera nije samo folklor, nego njegovo životno osvjedočenje i uvjerenje, takav će čovjek imati i mir s Bogom i mir s drugim čovjekom, bez obzira na sve različitosti, svjetonazorske, životno uvjerenja, nacionalne, vjerske. E Bogu te naše različitosti nisu važne. Važno mu je prijanjati uz Boga i prijanjati uz dobrotu i ljubav, jer tko je čovjek i ko njeguje ljudskost, taj će prije ili kasnije naći Boga u drugome čovjeku.